Ruski predsjednik Vladimir Putin jutros je imao vanredno obraćanje u kojem je okarakterisao Wagnerove akcije u Rostovu kao oružanu pobunu i najavio žestoku kaznu za sve one koje učestvuju u njoj. Putin je rekao kako je riječ o zločinačkoj avanturističkoj kampanji, te da je jednaka oružanoj pobuni. Rusija će se braniti. Borimo se za život i sigurnost naših građana i naš teritorijalni integritet. To je pokušaj podmetanja nas iznutra. To je izdaja, kazao je Putin. Najavio je borbu protiv anarhije i kapitulacije. Ova unutarnja pobuna je smrtni udarac za nas. Naš odgovor će biti žestok. Svi oni koji su se odlučili na pobunu bit će kažnjeni. Odgovarat će pred državom i ruskim narodom. Kao predsjednik Rusije i građanin učinit ću sve da odbranim zemlju, živote i slobodu ljudi. Ovo je nož u leđa, dodao je Putin. Inače, u ranim jutarnjim satima skupina plaćenika Wagner pod vodstvom Jevgenija Prigožina je počela oružanu pobunu, zauzimajući grad Rostov. Prema riječima njegovog vođe, krajnji cilj je Moskva.